Izložbu inovacija, pa možda je to i dovoljni dodatni podstrek i motiv nama inovatorima da i na tom području nešto se odradi, a već nešto se od toga može i vidjeti zahvaljujući Međunarodnoj federaciji inovatora IFIA koja je organizirala virtualni oblik natjecanja inovacija vezano za koronu održanu prije 2-3 mjeseca. Na toj izložbi od 200 i nešto sudionika bilo je 8 iz Hrvatske. U tim uvjetima poboljšanim i želimo kao odgovorni ponašati se odgovorno održati ovu manifestaciju. Poštovane gospođe i gospodo, poštovani inovatori, izlagači, poštovani uzvanici, da ne nabrajam, dopustite sve jer smo već čuli cijeljene uzvanike, sponzore, poštovani sponzori, pokrovitelji, suorganizatori, dobro došli na 18. ARKU izložbu inovacija 2020. koja je evo, ovom izložbom postala i punoljetna. Isto tako zahvaljujem svima koji su potpomogli kvaliteti održavanja i kontinuitetu ove izložbe inovacija koja, znači ova ARKA 2020. 18. po redu. Poštovani posjetitelji, izlagači, dame i gospodo, najsrdačnije vas pozdravljam u ime Nacionalne i sveučilišne knjižnice u Zagrebu koja je i ove godine domaćin, suorganizator, ali i sudionik Međunarodne izložbe inovacija ARKA, koja potiče inovativno stvaralaštvo i koja je dugi niz godina zapravo mjesto susreta naših inovatora i susreta naših inovatora s onima iz inozemstva. Raduje me što ćete svoje ideje i inovacije predstaviti upravo u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Zagrebu, tom, kako je volimo zvati, hrvatskom hramu kulture i znanosti u kojem je pohranjeno znanje znanstvenika, književnika, umjetnika, mislilaca i svih onih koji poput vas svojom posvećenošću i stvaralaštvom unapređuju društvo, među kojima možemo uvijek posebno isticati i neka imena, ne samo njih, ali ipak spomenuti Fausta Vrančića, Ruđera Boškovića, Nikolu Teslu i drugi. Kako osvojila zlatnu medalju? Nije ovo da sad sugeriram za ovu godinu, ali da se spomene. Dakle, čestitam u drugoj.